Među ostalim događanjima, danom otvorenih vrata i predstavljanjem stvaralaštva svoje učeničke zadruge, obilježilo se 100 godina osnovne škole Ivane Brlić-Mažuranić, iako se ovdje radi samo o djeliću bogatog programa koji je pripremljen za posjetitelje. Povodom ove 100. obljetnice djelovanja škole, danas smo otvorili vrata ne samo za naše učenike, nego i za predškolce, znači naše buduće prvašiće. Roditelje, djedove, bake, sve zainteresirane, pozvali smo da dođu u školu da vide što mi to u školi sve radimo. Učitelji su tim povodom zajedno s učenicima osmislili različite aktivnosti u sklopu nastavnih predmeta, izvannastavnih aktivnosti poput robotike, sekcija učeničke zadruge, cvjećarska eko grupa, produženog boravka. Učiteljice razredne nastave pripremile su aktivnosti u kojima će se posjetitelji moći prisjetiti kako je to škola izgledala ili vidjeti kako je škola izgledala nekada, kakva je danas. Sve aktivnosti su osmišljene tako da budu interaktivne, tako da posjetitelji mogu dakle sudjelovati, izrađivati neke predmete, plesati, pjevati i naučiti nešto novo. Svim posjetiteljima svoje proizvode predstavili su i ponosni zadrugari. Pa evo, imamo svašta, dobro ste vidjeli, imamo keramičke proizvode koje proizvodi naša keramičarska sekcija. Osim toga imamo cvjećarsku sekciju koja se bavi evo, upravo ovdje izradom slika od sušenog cvijeća. Imamo kreativce koje nam rade mirisne svijeće, narukvice, imamo male zelene koje se bavi nekakvim recikliranjem, a često nam se u proizvodnju uključuju i ostali nastavnici i učenici, pogotovo za božićne i uskrsne sajmove kad se uključuje zapravo cijela škola. Na ideju o tome što bi bilo zanimljivo izraditi za potrebe zadruge došli su profesori međusobnom suradnjom, dok su zadrugari trebali odrediti kojim materijalima i na koji način nešto izraditi. Pa učitelji su po svojoj prirodi jako radoznala bića, pa evo istražuju putem interneta, obrazuju se, druže se međusobno, dijele ideje, pa evo te ideje koje skupe onda dijele na svoje učenike koji ih rado prihvaćaju. Cilj zadruge u svakom slučaju je da potaknemo poduzetništvo kod djece, znači bitno je da oni sami shvate, da vide koje sve materijale trebaju, što sve treba za proizvodnju, kako će to sve napraviti i na kraju krajeva najbitnija stvar je da znaju odrediti cijenu i kako to plasirati na tržište. Putem dana otvorenih vrata djeca ali i roditelji imat će prilike saznati sve što se u školi radi. Pa tako je, da, danas će biti prilike pogledati što to sve dobroga mi u školi radimo. Kažem, nadam se da će sve ove aktivnosti naučiti djecu nešto novo i da će biti zanimljivo. Jel? Za sve posjetitelje otvorenog dana škole bio je osiguran i prijevoz do kinodvorane Brdovec u kojoj se održavala i svečana priredba.